sviđa. Postavljamo. Trebali. Dehnite i produžite. Otvarite još malo prozor. Gdje ste sad? Znači, to je sad hrvati. Otvarite još malo prozor i otvarite još. Dobro. Mola, Ciju. Ciju. Sada ti to moraš gledati. Ja Ovo je 5 varaka.
objasnio. Na licu mjesta. Ovo je, ovo je, ovo je, ovo je, ovo je, nešto kako se na tijelu vidi. Nešto kako se na tijelu vidi. U redu. Ajmo. Šta je ovo, da se? Anđele, slavo. Ja sam ponio vidjeti. Ajde, jebik. Nemaš, nema, neko je. Zašto, za potpisu? Pa, evo. Ja, da niste šta? Ja mislim, čekaj, čekaj da pogledamo plan. Pogledaj kako. Thank you.
taj trak je završili. Podelite bebi na ošeću, vidi, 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 pravi. Podelite bebi na ošeću, vidi, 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 pravi. Jesi darivao bebu? Naravno. Jeste glasali, jeste? Jesmo, jesmo. Evo, izvali glasali za Bogu. Umjetnici.